pozdrav svima, poštovani potpredsjedniče Vlade, ministre unutarnjih poslova, poštovani predstavnici ministarstava, poštovana načelnice, poštovane kolege i kolegice vatrogasci, poštovani mediji. Evo i danas dolazi još 14 novih, bitno je naglasiti, novih vozila. Ja sam zadnji put rekao da je to povijest i danas je opet povijesni trenutak za hrvatsko vatrogastvo. Još 14 novih vatrogasnih vozila dolazi u ustroj hrvatskog vatrogastva. Još jedan put, gospodine ministre, vama i Vladi Republike Hrvatske jedno veliko hvala u ime svih vatrogasaca Republike Hrvatske. Evo i drugi put se nalazimo ovdje da bismo na neki način obilježili ovu drugu turu vatrogasnih vozila koji su zapravo najsuvremenija vatrogasna vozila koja se danas izrađuju u Europi, a onda možemo komotno reći i u svijetu. Nama je izuzetna čast, zadovoljstvo da se na ovaj način kao vlada možemo odužiti hrabrim vatrogascima koji svojom srčanošću i požrtvovnošću iz dana u dan opravdavaju i tradiciju i ponos ove struke u Republici Hrvatskoj. Nastavljamo sa primopredajom. Pozdravljam naravno i naše partnere iz Ministarstva gospodarstva, iz Hrvatskih voda. Ovo je zapravo dio programa konkurentnosti i kohezija Europske unije. Hvala vam na suradnji. Ovo je zapravo naš zajednički uspjeh i tvrtkama koje su sudjelovale u ovom poslu, dakle tvrtka VIS iz Poljske, koja je vjerojatno u ovom trenutku i prvi proizvođač vatrogasnih vozila i opreme u Europi, koja je pobjedila na natječaju, ali tu je i Docking i zajednica ponuditelja iz Republike Hrvatske, tako da i naše firme su našle u ovom poslu i svoj interes i zaposlile svoje radnike, a to je jedan od načina, dakle, da i kroz europske fondove se potakne razvoj i hrvatskog gospodarstva, kao što vidimo u ovom slučaju, slučaju poljske firme koja je naravno krenula ranije s obzirom na rani ulazak u Poljske u punopravno članstvo Europske unije, se pozicionirala tako da zapravo je jedan od najboljih ponuđača i najkonkurentnija firma kad govorimo o vatrogasnim vozilima u Europi. Prolazimo do Jelko Benkovac. Evo, vi znate što... Poštovanje. E, ste čuli vi za njega.